Dobrodošli u Centar za poboljšanje kvalitete života. Ja sam doktorica Denisa Legac, to ću vam nakratko ispričati u biti čime se naš centar bavi. Naš centar je situiran u Bolničkoj 63, na drugom katu, desno. Dolje su dva gumba, na dva gumba piše Legac, na ova dva gumba treba zvoniti. Centar za poboljšanje kvalitete života nudi individualne tretmane. Isto tako nudimo grupne tretmane, kao i što nudimo jedanput do 2 puta mjesečno kazalište, te kazališne predstave koje su edukativne prirode, a i humoristično-zabavne prirode. Također unutrašnjosti našeg centra, koje mogu biti i ne moraju biti terapeutske. Osjećajte se dobrodošli i sad ću vas zamoliti da mi postavite par pitanja tako da možemo slušati i zadovoljiti u njihovoj radoznalosti. Pa ja bih prvo krenula čisto od same misterije ljudi, kada se spomene pojam hipnoza. Da, pošto sam ja jedna od osnivača, to jest prvi osnivač Hrvatskog društva za medicinsku hipnozu, mene bije taj glas hipnotizera. Kažu da ona hipnotiše. Medicinska hipnoza i hipnoza kao takva u biti je samo jedan pojam i većina nas, većina vas, pa i ja sama na početku svoje naobrazbe imala sam viđenje toga svega kao da je to nekako preuzimanje kontrole, sad će neko čudo se dogoditi, sve ću ja riješiti to za čas. To nije tako. Znači, ovdje kod nas na neki način više ćete dobiti life coaching, dobit ćete trening za svoj vlastiti život, dobit ćete mogućnost i osposobit ćemo vas da preuzmete svoj život i svoju sudbinu u svoje ruke i da napravite ono što vam uistinu je cilj, objektivan cilj, gdje ćete se vi u svom životu, u svom braku, u svom partnerstvu, u svojoj edukaciji, u svom poslu osjećati dobro i dostizat ono čemu težite. Naravno, nećemo nikome napraviti da mu izrastu krila i da umjesto da sjedne u avionu preleti preko bare. Dakle, takve iluzije ne nudimo i ne prodajemo. Prodajemo objektivne mogućnosti za postizanje ciljeva, da ćemo vas psiho-emocionalno razvijati. Dođite, uvjerite se. Prije svega želim naglasiti naš novitet, a to je naše kazalište. Posjetite i naše kazalište i dozvolite da vas naši glumci koji su amateri zabave, a prije svega sami ste si krivi da dođete gledati naše kazalište zbog toga, jer naše kazalište je samo ovdje da nas se zabavi koji glumimo.